ovo izvješće o generacijskoj obnovi budućih poljoprivrednih gospodarstava u EU je zapravo jedna tužaljka gdje se žali da svaki drugi poljoprivrednik je jednom nogom u penziji. I sad se poziva na donošenje nekakve dosljedne i dugoročne strategije za rješavanje ovog problema od strane nacionalnih država, pa da vidimo gdje su to problemi. Upozorava se da je 58% poljoprivrednika staro barem 55 godina i da je vrlo malo mladih poljoprivrednika. Da su poljoprivrednici zanimanje sa jednim od najmanjih primanja, tek 47% prosječnih bruto nadnica, odnosno plaća. Te da je od 2005. do 2020. nestalo 37% poljoprivrednih gospodarstava, kao i da je koncentracija proizvodnje na sve manjem broju sve većih proizvođača. Kako su nastali ovi problemi u poljoprivredi Europske unije? Pa upravo provođenjem zajedničke poljoprivredne politike Europske unije zadnjih desetljeća. Dok god se ne napravi rješenje, a koje mora uključivati da novac zapravo ostaje kod proizvođača u puno većem dijelu, a ne kod preprodavača, dok se ne stvori jedno poštovanje i kultura prema poljoprivrednoj proizvodnji i ruralnom životu, Europa se nema čemu nadati, niti jedna zemlja nacionalna članica.